pretpostavljam da većina vas pamti taj dan kao dijete, a vjerojatno i kao roditelji. Tako da, evo, želim u ime grada Zagreba svima čestitati početak školske godine, zaželjeti što uspješnije školovanje i još jednom, kao što sam puno puta do sada ponoviti, da grad Zagreb želi napraviti sve da škole budu sigurna i poticajna okruženja, da u njima djeca žive sretna djetinjstva. Mi smo sada, evo, nešto više od 3 godine kao vlast u gradu Zagrebu nadležni za vrtiće potpuno, a za osnovne i srednje škole u podijeljenoj nadležnosti između ministarstva nadležnog i nas. Ono što je u našim rukama, vjerujem da sada nakon 3 godine možemo bez lažne skromnosti reći da smo pokazali da nam je do odgoja i obrazovanja djece u Zagrebu i do sretnog djetinjstva izuzetno stalo. To pokazujemo time što smo do sada, dakle govorimo nešto više od 3 godine, uložili preko 250 milijuna eura u vrtiće i škole grada Zagreba, samo u zgrade. Znači, uopće da ne govorim o prehrani, o produženom boravku, o novim programima, kurikulima, borbi protiv vršničkog nasilja, o čemu ću govoriti, i inkluziji, o čemu ću govoriti. Znači, samo kad govorimo o zgradama, preko 250 milijuna eura, otvorili smo do sada 23 vrtiće i škole. U tijeku su nam radovi na 8 vrtića, na 4 škole. Radovi koji su sada u tijeku vrijedni su preko 80 milijuna eura. Znači, kao osnivač izuzetno skrbimo da sustav koji dugo zapravo bio podinvestiran i gdje vi niste mogli reći da bez obzira gdje u Zagrebu živite imate jednake uvjete, to ćemo promijeniti. I doista ćemo nastaviti prioritetno ulagati u vrtiće i škole dok god nećemo moći reći da u svakom gradskom kvartu, u svakoj školi klinci imaju dobre uvjete, imaju sve što je potrebno da vrijeme u školi provode na poticajan i siguran način. Početak školske godine, naravno, prilika je za sve školske teme. Jesu teme koje su nam posebno važne, o kojima sam puno puta govorila u proteklih najmanje godinu dana, iako se rijetko kad prenose u medijima. To su inkluzija djece s teškoćama u vrtiće i škole i specifično programi vezani uz borbu i prevenciju međuvršnjačkog nasilja. Što se tiče unapređenja inkluzije, želim reći da sam o ovoj temi, dakle, s obzirom da je preko vikenda bilo nekoliko slučajeva ponovno istaknuto u medijima, želim reći da sam o ovoj temi govorila prošli tjedan nekoliko puta, uključujući na redovnoj presici i na sjednici gradske skupštine, bez da je išta preneseno, tako da vjerujem da je newsworthy danas ponoviti to. Znači, grad Zagreb je prošle godine usvojio akcijski plan za inkluziju. Takav akcijski plan je nešto što nas kao grad obvezuje da unaprijedimo rezultate što se tiče inkluzije i naravno veže nas na suradnju sa drugim nadležnim institucijama. U vrtićima, gdje smo samostalno nadležni, mi smo samo u jednoj godini napravili ogromne iskorake. Čisto u brojkama, na ovogodišnjim upisima upisali smo čak 50% više djece s teškoćama nego prošle godine. U jednoj godini, 50% više djece. Da bi se tako nešto napravilo, cijeli sustav mora, dakle, htjeti sudjelovati, mora biti informiran, mora imati podršku. Mi govorimo o 417 upisane djece, to je veliki broj, i da bi vrtići mogli na ovaj način, dakle, raditi na inkluziji, mi smo zaposlili 121 novu osobu u godinu dana. Dakle, preko 120 novih ljudi je zaposleno u sustavima gradskih vrtića da bismo ovakve rezultate što se tiče inkluzije postigli. Znate, grad Zagreb nije ne zapošljava, odnosno u samo u manjem dijelu odgovoran za zapošljavanje ljudi u školama, dakle u produženom boravku i nekim drugim slučajevima, ali zapravo i ekipiranje stručnog timova i sve ono ostalo što je potrebno za inkluziju traži od nas da uspješno surađujemo sa nadležnim ministarstvom. Znači, opet, unaprijediti inkluziju, dakle ovdje govorimo i o uključivanju djece s teškoćama u redovne razrede, uz pomoćnike u nastavi, ili gdje je to u interesu djeteta, otvaranje novih posebnih razrednih odjeljenja koje nemaju, dakle, uobičajene učiteljice, učitelje, nego stručno osoblje, edukacijske rehabilitatore i sve što je potrebno da zapravo djeca za koju je procijenjeno da im je to u interesu pohađaju posebne razredne odjele. Napravili smo plan da opet u jednoj godini, u ovom slučaju 20%, povećamo broj škola koje nude posebna razredna odjeljenja. Znači, 17 ukupno takvih škola, jedna je srednja škola, Centar za odgoj i obrazovanje u Zagorskoj, ostale sve su osnovne škole, osnovna škola Kajzerica i jedan je takav primjer.
u tim slučajevima da bi se to dogodilo, dakle nismo samostalno nadležni, nego to zahtjeva suradnju sa nadležnim ministarstvom na način da mi moramo pokazati da za svaku od tih novih lokacija postoji najmanje troje djece, da to troje djece imaju potrebna rješenja i onda čekati suglasnost ministarstva. Sve smo to za ovih 17 slučajeva tako i postupili, no kao što sam govorila protekli tjedan, vrlo smo se neugodno iznenadili jer smo za dvije škole dobili negativnu, dakle, kako se kaže, uskraćena nam je suglasnost ministarstva i to vrlo birokratskim pozivanjem na zabranu zapošljavanja u javnim i državnim službama. Znači nečim što je doista neprihvatljiv birokratski odgovor. I to smo zapravo tematizirali prošli tjedan na presici i ponovno na sjednici Gradske skupštine. Ja sam se osobno založila i u gradskom HDZ-u, tamo zastupnicima, da oko toga informiraju ministra i da to promijene. I to se promijenilo. Evo, to je dobra vijest. Dakle, da zahtjeve specifične skrbi i tako dalje, ali na to su se škole spremne samim time što su se uključile u ovaj program. Tako da negdje stvar nije idealno funkcionirala prvi dan, ali ja mislim da mogu reći u ime škole, u ime nas, da ćemo napraviti sve da funkcionira vrlo, vrlo brzo. Tako da želim u tom smislu umiriti javnost da mislim i želim govoriti o ovome i u narednim tjednima, jer je ovo veliki, veliki zapravo iskorak i na temelju jednog ili dva slučaja se generaliziralo u gradu Zagrebu kao da ne skrbi upravo u, dakle, protekli godinu dana u kojima smo napravili daleko, daleko najveće iskorake kroz dugi, dugi niz godina u tome da uključimo veći broj djece s teškoćama u vrtići i škole. I druga tema, kratko, pa ću dati i pročelniku riječ da kaže detaljnije i naravno vama ćemo otvoriti za pitanja. Što se tiče prevencije međuvršnjačkog nasilja, opet jedna tema o kojoj vrlo često govorim na vrlo puno prilika, rijetko ikad se išta prenese. Potpuno je jasno da ne samo u Zagrebu nego u Hrvatskoj škole često nisu adekvatno ekipirane da se nose sa situacijom u kojoj se pojavi neki oblik međuvršnjačkog nasilja. To smo upravo eksplicitno tematizirali, pokrenuli smo projekt sa UNICEF-om jer je davno nekad prije 15 godina uspješno proveden nacionalni program suzbijanja međuvršnjačkog nasilja koji je evaluiran, za koji znamo da ima kvalitetne ishode za te škole i mi ga sad vraćamo, osuvremenjujemo ga, uključujemo digitalne oblike nasilja i daćemo svu moguću podršku školama. Da, ovo je super uz Coldplay, ali bilo bi dobro ipak da neko pokuša to ugasiti. Evo me. Ok, hvala. I dio tog projekta, znači nije ideja da je UNICEF taj koji, naravno UNICEF je taj koji nosi znanje, ali koncipiran je tako da naša gradska ustanova Luka Ritz, koju mnogi od vas znaju, koja je upravo posvećena djeci koja, dakle, pokazuju neke rizične oblike ponašanja, da sav know-how prenesemo na Luku Ritza. Luka Ritz sad ima, dakle, ekspanziju, nove investicije, nova zapošljavanja, novi centar koji otvaramo na zapadu, da bude taj tip podrške školama jednom kad se vršnjačko nasilje pojavi, jer Luka Ritz ima zapravo i značajan broj socijalnih radnika među zaposlenima, a čini nam se da je to upravo jedan bitan element koji nedostaje. I sad se referiram indirektno i na slučaj koji je također preko vikenda bio u novinama. Dakle, škole gdje je doista situacija eskalirala, pokazavši da zapravo unutar postojećih propisa i nadležnosti su iscrpljene sve mogućnosti i da je odavno trebalo te propise mijenjati. Ja mogu reći da kao grad Zagreb mi smo na to ukazivali ranije i u formalnom smislu se javljali u prilici kad je moglo se u javno savjetovanje sugerirati što se u propisima treba mijenjati, a da škola ima jače ovlasti, da tako kažem, da postupa u interesu djeteta, ali jedan bitan element koji nam se čini gdje se mogu pozvati i na pravobraniteljicu za djecu jest uključivanje socijalnih radnika, znači jačanje te mreže socijalnih radnika za škole. To je nešto što zagovara i struka i pravobraniteljica i nama se čini da bi kod ovakvih slučajeva gdje zapravo jedan od bitnih tema suradnja između škole, roditelja, svih drugih nadležnih ustanova, da bi socijalni radnici mogli puno kvalitetnije, možda ranije, ovako nešto prepoznati i prevenirati da ne dođe do takve situacije. Evo.